Izlagač na digitalnim aplikacijama u Celju je i tvrtka Fortuna Digital koja je ovdje odlučila staviti naglasak na HP Latex seriju 4. generacije, a više o svemu reći će nam naš današnji gost Andrej Bivec, prokurist u tvrtki Fortuna Digital. Andrej, dobar dan. Dobar dan. Evo, prije nego što krenemo pričati o HP Latex seriji pisača 4. generacije, ukratko, kakvi su dojmovi nakon prvog dana digitalnih aplikacija? Odlični, mislim, s obzirom na to da je to prvi sajam nakon ne znam koliko dugo vremena, mislim da dojmovi su odlični jer su ljudi došli da malo nešto novo vide, što prije nisu imali priliku, znači godinu i po dana. A kod Fortune Digital su zaista mogli vidjeti nešto novo jer smo napravili regionalnu premijeru HP Latex pisača 800V, odnosno rješenja sa bijelom bojom, no kako sam rekla, naglasak ste stavili na 4. generaciju HP Latex pisača. Što znači to 4. generacija i koje ona prednosti sve donosi? Znači ovako, 4. generacija je nešto na što je tržište čekalo iz razloga jer vam omogućava print sa bijelom bojom na vodenoj bazi. Što znači nema zdravlju štetnih, ajmo reći, nekih komponenata koje em se osjeća u mirisu, em i na zdravlju. I tendencija u svijetu, znači štampe i tiska je u tom smjeru. Zbog tih ekoloških karakteristika znači da je apsolutno primjenjiva i u interijeru, odnosno u zatvorenim prostorima. Tako, znači ima većinu tih Green Guard certifikata. I znači da se može primijeniti znači i u vrtiće i u bolnice, znači gdje god je, znači gdje se rade interijeri, tapete i tako dalje. Kada govorimo o materijalima, ispis je moguć na pločaste materijale i na materijale iz role. Tako, znači imate mogućnost printa na printer model koji vam omogućava print u širini 1,60 m, to je, ajmo reći, mali printer, a imate mogućnost printa direktnog tiska na ploče u širini od 1,60 m do 2,5 m. To pričamo o R seriji, je li tako? A što se tiče aplikacija, koje su sve aplikacije moguće, odnosno za koje aplikacije je primarno namijenjena? Na primjer, sve što se koristi znači, u toj našoj tiskarskoj industriji, znači to pričamo sad i o Forexu, što je klasika, ajmo reći, i o aluminijskim pločama, pleksi, staklo i tako dalje, drvo. Znači što god imate u pločama da želite printat, možete printat. I na roli, naravno. A kada je riječ o bijeloj boji, kako je tržište reagiralo, odnosno jesu li prepoznali potencijal koji im je donijela mogućnost ispisa bijele boje? Je, to je kao što sam prije spostavio, znači to je nešto na što je tržište čekalo. Znači jer tu imamo sad bijelu boju koja se može koristiti bilo za print na prozirne materijale, znači foliju ili pleksi, ili ako želite raditi nekakvu, to se kaže sandwich mode, znači da imate ili blockout efekt ili mirror efekt, znači da se print vidi sa obje strane, znači sa koje gledate, tako da. Ova nova Latex serija pisača 700 i 800, odnosno 700 i 800V, jeste li je uspjeli ispromovirati kupcima? Jesmo, da. To je fokus ovog sajma, znači da se te mašine pokažu tu, tako da pozivam sve ajmo reći, posjetioce da dođu na naš štand u ova 2 dana. Kakve su reakcije tržišta? Jako pozitivne za sada, tako da mi smo zadovoljni. Andrej, puno hvala. Hvala vama.